Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Evo što izdajemo iz današnje emisije. U Splitu dvocifreni rast turizma. Nije u šoldima sve, ma je li poštivavat svako lito. Splitsko gradsko vijeće i dalje zasjeda. Građani očekuju konkretne zaključke. Kaštelani dobili novo vatrogasno vozilo. Ljeto se polako primiče kraju. Špica sezone je na izmaku. Zbrajaju se turistički rezultati. Turistički stručnjaci najavljuju kako će rujan, ali i cijela podsezona biti ugodno iznenađenje, što radi očekivanja visokih temperatura ove jeseni, ali i zbog sve bolje i bolje ponude izvan pasionskih sadržaja. Kako stoji turistički barometar u epicentru turizma, Splitskom portu, provjerila je naša kolegica Lea Vukić-Petrović. Počinje posljednji vikend ovogodišnje špice turističke sezone. Kao što vidimo iza mojih leđa u Splitskoj trajektnoj luci nije gužva, promet teče, mogli bismo reći, normalno. Trajekti redovno idu, dodatnih polazaka za otoke prema najavama za sada nema. Moguće je za vikend da će se uvesti dodatni polasci. Ono što je na neki način označilo ovu turističku sezonu svakako je uz redovite gužve u gradskoj luci i promjena regulacije prometa u gradsku luku. Naime, početkom kolovoza gradski oci donijeli su odluku da promet kroz Zvonimirovu ulicu do gradske luke bude jednosmjeran, te da se odvija u jednom pravcu preko gradske luke Jadranskog mosta Bjankinijevo do Poljičke prema izlazu iz grada. Koliko se to pokazalo dobrim rješenjem, vidjet ćemo što će o tome odlučiti gradski oci i stručnjaci u narednom periodu. Nadamo se najboljem rješenju, koje neće biti improvizacija kao ove godine, već da će se ipak studiozno posvetiti problemu gradske luke. Kroz Split posjetimo u prvih 8 mjeseci ove godine prošlo je gotovo 2 milijuna gostiju, što je prema podacima Splitske turističke zajednice rast u gradu Splitu oko 8% u mjesecu kolovozu. I u kolovozu grad Split vrvi turistima iz cijeloga svijeta. Prošli vikend ostvareno je 20.000 turističkih dolazaka, a pred Splitom je vikend prepun događanja. Potvrdila je to direktorica turističke zajednice grada Splita Alijana Vukšić. Pred nama su najbolji dani u godini, znači kraj 8. mjeseca. Brojna događanja su ovaj vikend u našem gradu. Samo možemo spomenuti jedne od većih, a to su Jazz Festival u Đardinu, Mag Festival u Muzeju grada Splita, Noći Dioklecijana na Peristili u podrumima Dioklecijanove palače, a za one željne muzike i dobre zabave tu je i naša centralna pozornica na rivi sa bogatim programom za sve ljubitelje irske i engleske glazbe. Ovaj vikend Split je i domaćin svjetskog natjecanja u pušenju cigara, koji okuplja preko 200 stranih turista sa dalekih tržišta visoke platežne moći i pridonosi razvoju Splita kao destinacije luksuznog turizma. Prema svemu navedenom, direktorica Splitske turističke zajednice Alijana Vukšić istaknula je kako je kolovoz bio uspješan i sigurna je da će se trend rasta turističkog prometa nastaviti u rujnu, ali i u ostatku godine. 8% porasta u dolascima, 8% porasta u noćenjima sa današnjim danom, znači ta brojka će biti nešto veća sutra i presutra kad se bude u statistiku ubrojio i današnji dan. I sve to skupa rezultira da u prvih 8 mjeseci u kumulativu evo dolazimo do brojke od 2 milijuna noćenja. U prvih 8 mjeseci ove godine prema podacima sustava e-Visitor ostvareno je preko 650.000 dolazaka i preko 1.950.000 noćenja, što je porast od 14% dolascima i 15% u noćenjima u odnosu na isti period prošle godine. Najbrojniji su turisti iz Ujedinjene Kraljevine, Njemačke, SAD-a, Francuske te domaći turisti. Odlične turističke brojke Split zasigurno ima, a kako je jedna uspješna sezona ovo bila za Splitsku trajektnu luku, potvrdio je i rukovoditelj Lučkog operativnog centra Lučke uprave Split Vicko Vrgoč. Visoka sezona je iza nas, očekujemo manji priliv dolazaka, vozila i putnika, mislim da će biti malo veći povratak. Za sad se trenutno vidi isto smanjenje, pomalo smanjenje, pogotovo vozila i putnika, malo manje smanjenje dolazaka domaćih mini kruzera, a veliki kruzeri dolaze po planu. Koliko očekujete dolazaka putnika i vozila za vikend? Pa ja očekujem kroz dva dana da će ih sigurno biti putnika
pretpostavljam oko 65.000 i vjerojatno oko 10.000 vozila. Zbog prometnog opterećenja i dalje na snazi privremena regulacija prometa oko trajektne luke. Ona je sad na snazi do 6. rujna u dogovoru sa gradom. Evo, mi aktivno učestvujemo u tome što se tiče lučke uprave. Mi smo definitivno odradili najbolje što smo mogli i sezonu. Sama privremena regulacija je bio vrlo pozitivan pokušaj grada da jednostavno nešto promijeni u osnovu na gužve koje su se stvarale ljeti i pogotovo vršnim opterećenjima. Mi u luci, a vjerujem i stratezi grada, su dosta naučili za pripremu sljedeće sezone i tu se aktivno sad sudjeluje i u određenoj studiji s naše strane i mislim da su tu uključene i grad i Hrvatske ceste, da jednostavno pripremimo strategiju prometa za ovaj dio grada najbolje što možemo. Prometne gužve promjenom regulacije prometa usred turističke sezone, ponajprije veliki rast smještajnih kapaciteta u privatnom sektoru, u gradu Splitu i okolici, razlog su da se u pripremu iduće turističke sezone krene već sada i to na način da se u obzir uzmu svi pokazatelji ovogodišnje sezone. Kako nam se ista slika zakrčenih ulica i teškog funkcioniranja gradske infrastrukture ne bi ponovila iduće godine. Zahvaljujemo našoj kolegici Leji Vukić-Petrović. Splitsko gradsko vijeće je i danas nastavilo zasjedati. Ovoga puta su se na dnevnom redu naše dvije točke dnevnog reda. Jedna o komunalnim problemima u turističkoj sezoni, a druga prometna infrastruktura i promet u mirovanju. Veći dio dana su izvješća o radu podnosile gradske firme. Nakon maratonske sjednice u srijedu, splitski gradski vijećnici jutro su se opet sastali zbog tematske sjednice o komunalnim problemima u turističkoj sezoni te prometnoj infrastrukturi i prometu u mirovanju. Na tematsku sjednicu se uz ispriku nije odazvao pročelnik ureda konzervatora Radoslav Bužančić. Miroslav Delić, direktor čistoće, istaknuo je na današnjoj tematskoj sjednici gradskog vijeća posvećenoj komunalnim problemima kako imaju jako puno aktivnosti izvan godišnjih planova, te istaknuo kako se 30% više odradi u odnosu na planirano. Opet su izvješća o radu podnijele komunalne firme, a sjednica je započela izvješćem o radu u proteklo vrijeme firme Splitska obala. Razgovaralo se i o fekalijama koji iz kafića na Firulama izlaze na plaže, ali i o bankomatima na zapadnoj obali. Nakon izvješća o radu prometa razgovaralo se o turističkim autobusima za koje ima potražnje, ali nema autobusa. Pred vijećnicima je direktor čistoće Miroslav Delić odgovarao i na pitanja o čišćenju štekata. Kazao je da očiste koliko mogu jer stolovi se ipak ne uklanjaju. Sankcionirao je svoje ljude koji dolaze u verbalni sukob ni krivi ni dužni zbog toga što dio ljudi ne prihvaća primjedbe o gospodarenju komunalnog otpada. Izdvajamo i da je kazao kako se gornja ploha Mateuške može prati samo noću, a svako jutro se pere donja ploha. Novi ravnatelj javne ustanove za upravljanje Park Šumo Marijan Damir Grupšić prvi je put bio pred vijećnicima. Od kada je došao, uveli su, kaže, niz novina i sada je situacija takva da sliči na profesionalnu ustanovu. U visokom stupnju gotovosti je gradnja druge faze kanalizacije ispusta s šetnicom dugom oko 800 metara u Stomorskoj na otoku Šolti. Uz uređenje kanalizacije te zaokruživanje tih radova s uređenjem kompletne obale, pod kojim se smatra i gradnja lukobrana uz pristajanje katamarana, bilo bi od iznimnog značenja kako za to mjesto, tako i za cijelu Šoltu. Ukupan projekt je vrijedan oko 15 milijuna kuna. Početkom idućeg tjedna u Splitu načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić sastaće se sa ravnateljem Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagojem Marojevićem i projektantima kako bi dogovorili buduće radove na uređenju obale u Stomorskoj. U ponedjeljak u 9 sati u Splitu imamo sastanak, znači i projektanti, svi odgovorni koji su za ovaj projekt za Stomorsku, to je ozbiljan veliki projekt i evo nadam se, s obzirom da je ne odmaklom fazi, nego da je pri kraju, treba dobiti još građevinsku dozvolu i nadam se da će se to, kako je obećano, do 10. mjeseca ispoštovati, da onda ide natječaj za izvođenje radova i da bi ipak održali one rokove koje je.
a to je da bi u ovom godini ipak započeli se radovi u Stomorsku, prvo na Lukobranu, prema tome do sezone, pa onda zaustaviti u samom sezoni i nastavak slijedi i za sezone 2019. godine. Projekt uređenja obale u Stomorskoj ukupno je vrijedan oko 15 milijuna kuna i predviđen je u dvije faze, odnosno u dvije kalendarske godine. Prvi čovjek splitskog škoja nada se kako će se rokovi ispoštovati. To je ozbiljna i velika investicija koja pored kanalizacije koja bi trebala do lita iduće godine bi gotova u Stomorskoj zajedno s tim projektom i obilaznicom Stomorskom. Stomorska će skroz potpuno promijeniti sadašnje stanje i izgled. Prvo čistoće mora, jer danas znamo što je to tamo što se tiče kanalizacije, a drugo je smišta samih brodova i povećanje broja nautičara u samom luci, a onda ostaje ogroman i veliki problem, a to je parking mjesta u svim našim malim mjestima uz rive. Litima je sve to zakrčeno, jer znate sami, veliki broj ljudi dolazi, turista, pa tako i vozila, i onda imate probleme koje vrlo teško možete rješavati. Uređenjem obale u Stomorskoj Šolta će dobiti još jedno malo mjesto poželjno za dolazak turista, ali i za život domaćeg stanovništva. U Savudriji je završen 17. susret djece hrvatskih branitelja, na kojem je sudjelovalo preko 500 djece, među kojima i mali Solinjani. Cijeli projekt započeo još 2002. godine u Solinu, gdje je održano prvo natjecanje. Od tada Solinjani ne odustaju, svake godine vrijedno treniraju i sudjeluju na natjecanjima u brojnim disciplinama. Ove godine ostvarili su odlične rezultate, a natjecali su se u 9 disciplina. Svaku godinu, znači, imamo pozitivna iskustva, puno djece, znači, prođe ove susrete djece, natjecanje se vrši u 9 disciplina, znači od sportskih do kulturnih do društvenih igara, i ovu godinu kao i lanjskih godina polučili smo rezultate, iako to nije primarni cilj. Susreti djece odvijaju se pod pokroviteljstvom Ministarstva branitelja, sve kako bi se očuvala uspomena na Domovinski rat. Primarni cilj je stvaranje trajnih prijateljstava sa područja cijele Hrvatske, kao što smo i mi hrvatski branitelji, znači njihovi roditelji, smo trajno prijatelji, poznajemo sve dugi niz godina, kako u ratu, tako i miru, tako i ova djeca se već poznaju kad dođu, to su jedna baš nezaboravna iskustva. Ali evo, spomenut ćemo i srebrnu medalju Ane Modrić u pjevanju i Anteja Erceg je osvojila 3. mjesto u modeliranju. Po dolasku iz Savudrije u Solin, gdje ih je dočekao zamjenik gradonačelnika Ivica Rakušić, djeca su zajedno sa svojim voditeljima na Gospinom otoku položila vijenac i zapalila svijeće, kako bi, kao i svake godine, oživjeli sjećanje na poginule hrvatske branitelje. Ove igre na nekako simboličan način evociraju uspomenu na žrtvu hrvatskih branitelja, koja mora biti podstrek svima nama koji se bavimo javnim djelatnostima, da kao što su branitelji dali sve od sebe za Hrvatsku, pa i svoje zdravlje, svoje živote, tako i mi bi morali dati sve što je naše moći za boljitak Hrvatske. S obzirom da su se iz Savudrije vratili s brojnim medaljama, djeci su, kako i priliči, dodijeljene i prigodne diplome. Grad Supetar, partneri Hrvatski zavod za zapošljavanje i Centar za socijalnu skrb danas su održali konferenciju u vezi provedbe projekta Zaželi, program zapošljavanja Grad Supetar. Predstavljene su sve obveze i aktivnosti svih sudionika uključenih u provedbu projekta. Natječaj za zapošljavanje 6 žena kreće u ponedjeljak. Grad Supetar je jedina jedinica lokalne samouprave na Braču koja je prijavila i dobila sredstva za provedbu projekta Zaželi, program zapošljavanja. Grad Supetar je danas sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i Centrom za socijalnu skrb i zajedno sa našim partnerom tvrtkom Heritage održao konferenciju za medije, gdje smo predstavili projekt Zaželi, projekt zapošljavanje 6 žena koje će brinuti o 28 socijalno ugroženih obitelji ili stanovnika u našem gradu. Projekt je ukupne vrijednosti 1,069 milijuna kuna, u potpunosti je financiran od strane Ministarstva za demografiju i socijalnu skrb. Namjera projekta je osposobljavanje i zaposlenje 6 ženskih osoba iz ciljanih skupina kroz program osposobljavanje za geronto domaćice u trajanju od 2 mjeseca te zapošljavanje u razdoblju od 24 mjeseca. Ono što će biti na raspolaganju, ono što zaradi čega je ovaj projekt značajan, je će omogućiti da se 6 žena koje su
trajno i odnosno već duži period nezaposlene na zavodu da se one zaposle, također će se osposobiti i imati dodatno školovanje, a normalno 28 korisnika Centra za socijalnu skrb imat će na raspolaganju pomoć u svakodnevnim kućnim aktivnostima, imat će do društvo i imat će do kroz ovaj program nekih 200 kuna na raspolaganju za osnovne higijenske ili slične potrepštine. Ovo je tek jedan projekt od 8 milijuna kuna evropskih sredstava koje je grad Supetar povukao u ovoj godini i čija je realizacija na samom začetku. Po pripremi i razradi projekta te po prolasku tri faze provjera 29. lipnja ove godine donesena je pozitivna odluka o financiranju i dodjeli bespovratnih sredstava i to u ukupnom iznosu od 100% vrijednosti projekta, odnosno gotovo 1.100.000 kuna. Inače, što se tiče grada Supetra, ovo je jedan od projekata za koje smo ove godine dobili bespovratna sredstva. Ukupna vrijednost evropskih sredstava koje smo u ovih nekoliko mjeseci, odnosno koji smo to tijekom ove godine dobili, iznosi preko 8 milijuna kuna, tako da smo evo krenuli u fazu i uređenja vrtića, znači energetske obnove zgrade i nabavke odgovarajućih kanta. Znači taj program Zaželi, prijavili smo i projekat DVD-a, projekt edukacije Zeleni brač i evo tu još dosta projekata, tako da ispred nas je vrlo zaposlena jesen i 2019. godina za koju se već pripremamo. Ispunjavanje cilja poticanja socijalne uključenosti, povećanje kvalitete života i prevencije prerane institucionalizacije krajnjih korisnika projekta, plemeniti je cilj ovog vrijednog projekta Zaželi. Novo terensko vatrogasno vozilo vrijedno više od pola milijuna kuna uručili su predstavnici grada Kaštela na čelu s gradonačelnikom Denisom Ivanovićem DVD-u Kaštel Gomilica. Nakon prošlogodišnje katastrofalne požarne sezone ništa se više ne prepušta slučaju. U vatrogastvo se treba kontinuirano ulagati, poručuje to kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović, koji je sa svojim zamjenikom Grgicom Benutićem uručio DVD-u Kaštel Gomilica novo terensko vozilo s košarom. Pa gledajte, više manje svi naši vatrogasci s područja Kaštela, dakle tri ova DVD-a mogu reći imaju osnovnu opremu za obranu od požara, ali evo, uvijek treba to malo pojačati, uvijek jednostavno treba preduhitriti sve moguće posljedice katastrofe. Dakle, ovo je vozilo koje je vrijedno 580.000 kuna, radi se o vatrogasnoj košari, grad Kaštela je normalno dao donaciju za ovo vozilo. Hvala gradu Kaštelima, hvala gospodinu gradonačelniku na razumijevanju, vozilo će nam dobro doći i za operativne svrhe, kao što će dobro doći gradu na održavanju njihove infrastrukture. Tako da jednostavno nema šta reći, puno hvala i to je u biti, mi već imamo ovu jednu košaru koja je već skoro blizu 20 godina i već se počelo to i kvariti i skupo održavanje, tako da smo morali jednostavno bili prisiljeni ići u taj projekat. Gomilički vatrogasci su imali vatrogasnu košaru, ali je poprilično dotrajala. Ona je doista došla svome kraju, to je vozilo kupljeno prije 20 godina i tako da smo baš bili primorani uzeti novo vozilo. Što se tiče operativnosti DVD-a Kaštel Gomilica, slušajte, nikad opreme dosta nije, ali manje više tu je ok, s ovim što imamo, krpimo se, radimo. Ova požarna sezona nije baš bila ono žestoka kao što je bila lanjska, tako imamo vozila, grad Kaštela ide u nabavu, čuli ste od gospodina gradonačelnika, tri vozila, to jedno normalno vozilo će doći kod nas, tako da kad dođe to vozilo manje više, bit ćemo kompletirani dobro. Hvala Bogu, je ove godine doista, pogotovo što se tiče sami Kaštela, par sitnih intervencija, ali evo i u našoj okolini bliže nije bilo ništa strašno kao što nam se dogodilo prošle godine, ali evo, da nam se ne bi više nikad događale stvari kao što se dogodile prošle godine, jednostavno smo išli u još dodatnu opremu, u nabavku novih vozila kako bi bili što spremniji za veće požare.
DVD Kaštel Gomilica utemeljen je u srpnju 1978. godine. Pokriva područje mjesnih odbora Kaštel Gomilice, Kaštel Kambelovca u gradu Kaštela, Zagorske općine, Primorski Dolac, a po potrebi i pozivu interveniraju i u drugim dijelovima grada Kaštela, županije i šire. U galeriji Doma kulture Zvonimir održan je koncert Antonije Teskere i Žane Marendić-Bučević pod nazivom Opera Gala uz klavirsku pratnju Harija Zlodreja. Operni program ove je godine novina u Solinskom kulturnom ljetu na veliko zadovoljstvo Solinjana, ali i njihovih gostiju. Osim integralne izvedbe Mozartove opere Bastien i Bastien koju smo imali sad u 8. mjesecu na Manastirinama, smo ponudili isto tako publici i dva koncerta opernih arija. To je uvijek ono što, ajmo reći, što je za širu opernu publiku. To su najbolji izvadci iz opera, publika uvijek očekuje nešto više od takvih koncerata i takav je program upravo večeras, tu će se naći, dakle, niz opernih klasika, možemo tako reći, izvedbe sopranistice Teskere, mezosopranistice Marendić-Bučević, tako da evo, mislim da je, s ovim smo zaključili taj operni program ovo ljeto, reakcije publike su jako dobre i mislim da je to jasna smjernica što napraviti iduće godine. Galerija Doma kulture Zvonimir bila je ispunjena do posljednjeg mjesta, što je dokaz da je publika ovdje željna opere. Bila je to večer u kojoj se uživalo u opernom napolitansko-ruskom programu. Baš gala, onako opera i sa pjesmama i lidom koji je baš onako svima poznat, bez opterećenja i čisto nama da malo smo dalje preko ovih praznika u formi, da držimo formu i hvala Tonču što nas je zvao i ja mislim da ćemo mu se lijepo odužiti večeras. Solinjani su nedavno uživali u scenskoj izvedbi ulomaka iz opere Nikola Šubić-Zrinski Ivana Plemenitog Zajca, koje su izvodili studenti Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu i Muzičke akademije u Zagrebu. I bilo je jako dobro i njima to je jedno veliko iskustvo. Samo smo izvodili hrvatske slike, tako kad se negdje maknete i kad imate ovaj diktiran casting pjevača, s obzirom koliko je studenata, onda je Nikola Šubić-Zrinski jako poželjna opera za te stvari, jer onda sa izborom hrvatskih slika možete pokriti sve ono što studenata i svi da budu na svome koji studiraju. 5. rujna uslijedit će svečano zatvaranje Solinskog kulturnog ljeta koncertom iz Baštinske škrinje na ljetnoj pozornici Gradina. Nije dakle folklorna večer, Kud Salona iz Solina i Kud jedinstvo iz Splita, jedan jako dobar, možemo reći, folklorni program i s njim završavamo ovogodišnja događanja i naravno već smo u idejama, u pripremama za iduću godinu. Pred ljubiteljima opere je zanimljiva sezona. Ove jeseni uživat ćemo u premijeri Trubadura, dok će na proljeće biti izvedena premijera Norme. Godišnjeg Splićanina, evropskog prvaka na 100 metara ležno, Dinu Sinovčića i članove Splitskog plivačkog kluba Cipal, koji su na Europskom prvenstvu u plivanju za osobe s invaliditetom u Dublinu ostvarili vrhunske rezultate, primio je danas u prostorijama Splitsko-dalmatinske županije župan Blaženko Boban. Ponosan na vrhunske rezultate koje su u Dublinu na Europskom prvenstvu u plivanju za osobe s invaliditetom ostvarili reprezentativci Hrvatske i članovi Splitsko-plivačkog kluba Cipal, je i Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, koji im je na primanju zahvalio za energiju i nacionalni naboj koji su pokazali predstavljajući grad Split, Splitsko-dalmatinsku županiju i domovinu. To su ljudi koji svojim primjerom i svojim uzorom svima nama otvaraju svjetlost. To su ljudi koji imali su tu sreću da ovu zaista vrlo uspješno hrvatsko sportsko ljeto i oni završe sa takvim uspjehom. Zato im hvala od srca. Mi do sada smo pomagali svesrdno Savez invalida grada Splita na nedavnom sastanku sa njihovim predsjednikom gospodinom Ivom Bakićem dogovorili i daljnu i kvalitetniju suradnju, a naravno za ove vrhunske rezultate koje su ostvarili u Dublinu, sami klub Cipal će biti dodatno nagrađen. Irski Dublin je od 13. do 19. kolovoza bio domaćin Europskog prvenstva u plivanju za osobe s invaliditetom, na kojem je nastupalo 400 plivača iz 37 zemalja. Hrvatsku reprezentaciju predstavljalo je 11 plivača, od čega su trojica splitskih plivača iz plivačkog kluba Cipal Split, Dino Sinovčić, Leonardo Renić i Ante Rađa. Kvalitetan rad i trud doveo ih je do ostvarivanja novih osobnih najboljih rezultata, plasiranja u finalne utrke, a kruna natjecanja je osvajanje prvog mjesta Dina Sinovčića u disciplini 100 metara ležno.
Pa osjećaj izvanredan stvarno. Ovome se nadali se jesmo, ali isto trebalo je ući u taj bazen i otplivati to. Mislim stvarno da je zasluženo bilo i da sam svojim radom svih ovih godina ovo zaslužio, tako da ne smije poletiti u nebo, treba nastaviti raditi, trudi se, boriti i rezultati još će biti rezultata sigurno. Predsjednik Športskog saveza invalida grada Splita Mijo Bakić zahvalio je županu Bobanu na prijemu i istaknuo koliko je ponosan na ostvarene rezultate. Jesam ponosan sam jer plivački klub Cipal već godinama je perjanica ovog saveza, jer naš savez se sastoji od članice saveza su klubovi. Daleko najkvalitetniji rad je u plivačkom klubu Cipal i ovo je samo, ja ću reći najiskrenije, na način nagrada njima u klubu, svima nama u sport osoba s invaliditetom. Vedrina i duh koje ovi vrhunski sportaši članovi Splitskog plivačkog kluba Cipal nose u sebi ne mogu se ničim naplatiti. Jedno je sigurno, pred njima je još puno izazova i puno obećavajućih rezultata. 26-godišnji Dino Sinovčić, osvajač zlatne medalje na Europskom prvenstvu u plivanju za osobe sa invaliditetom, poručio je kako će se sada dobro odmoriti i napuniti baterije za sljedeće prvenstvo koje će se održati krajem 7. mjeseca iduće godine u Maleziji. Za kraj vijesti informacija o nesreći ispred Splitske gradske luke. Oko 14 sati u moru ispred Splita izgorjela je 14-metarska jedrilica. Svi putnici su evakuirani, a ozlijeđenih nema. Jedrilica je od plastičnog materijala te će vjerojatno potonuti prije nego se požar ugasi. Još jednom pogledajmo najvažnije vijesti dana. U Splitu dvocifreni rast turizma. Nije u šoldima sve, ma je lipo štivavat svako lito. Splitsko gradsko vijeće i dalje zasjeda. Građani očekuju konkretne zaključke. Kaštelani dobili novo vatrogasno vozilo. Bilo je to sve u vijestima televizije Jadran. Odmorite se preko vikenda, ponovno se vidimo u ponedjeljak u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.